Evo ovako presađujemo je u jednu lijepu zdjelu, ručno rađenu kao što vidite. Stavit ćemo malo kamena dole. Dobro je cigle staviti, ona upija vlagu. Ovako sve cvijeće kad se hoće zasaditi, pametno je staviti malo da ima vodopropusnost. Stavimo humus za cvijeće. Čuvarkuća je ovih godina postala jako popularna na ovim prostorima. Pogotovo ova vrsta. Ima i stotine vrsta i podvrsta, ali evo smatraju je ljekovitom. Nju možete saditi tako što ćete list po list otkinuti pa zasaditi u neki... Evo vidite, ona je svoje žilice pustila. Sad je samo treba smjestiti. Valjda ću uspjeti. Vidite, nove izdanke ima, ona se lijepo raširi. Zahvalna je ko biljka. Stavite u sunce, ponekad malo stavite vode. U nju zalijete, ponekad okrenete jer i ona je tropska biljka pa voli sunce. Vidite, skoro je sva u korijenu, vrlo malo zemlje je ostalo u ovom, a tepsija nek čeka neku novu biljku koju ćemo zasaditi u nju. Ovo ide u jedan ured. Pogledajte vi tu ljepotu. Malo je zaliti, skroz malo, ona ne voli pretjeranu vodu. I sad do proljeća će ona napuniti ovu zdjelu, pa ćemo je ponovo, ovo bi se već dalo rasaditi, vidite ima nove izdanke, vidite još jedan ovdje. On može se, ne treba se čak ništa očistiti, jer nekad znaju listovi požutiti. Evo jedan sam našla. Njega izbacite ako je. I to je to. Sad zaliti. Imamo lijepu saksiju cvjetića. Ovdje možete ukrasno kamenje staviti ili šta želite. Ako je vani sadite, možete malo veće kamenje da ona koliko želite da se razmnoži, jer ona voli da osvaja prostor. Evo, to je to. Sad joj samo malo vode dodati i imamo novu biljku.